Riječ je o prijedlogu poreza na digitalne usluge. Najprije treba nešto reći o kontekstu u kojem se ovaj porez donosi. Poznato je da su velike digitalne tvrtke prvaci utaje poreza. Poznati su slučajevi kao što su dvostruki Irac ili Luxemburg, gdje su sudjelovali i političari kao što je Jean-Claude Juncker, u kojima se od poreza štitilo stotine milijarda dolara velikih korporacija. Europski parlament, znači jedna posebna skupina za financijski kriminal, je utvrdila 2018. godine da je Apple u razdoblju 2015. do 2017. godine vjerojatno platio samo 0,7% poreza na dobit u EU. Šest najvećih digitalnih divova je u inozemstvu prijavilo 700 milijardi dolara dobiti, a platilo samo negdje oko 60 milijardi eura poreza u inozemstvu. No, naravno, nije samo riječ o ilegalnoj utaji poreza, nego riječ je o legalnim formama koje su omogućene zastarjelim oblicima oporezivanja koji počivaju na modelima funkcioniranja tvrtki prije početka 20. stoljeća, gdje se pravo države da oporezuje dobit vezuje uz fizičku prisutnost tvrtke u pojedinoj zemlji, tvrtke ili njezine podružnice, dok se dobit stvara mimo fizičkog, znači prostora nije fizički ograničen. Primjerice, da vam dam klasični primjer, Facebook od oglašavanja i od prodaje podataka o korisnicima u Hrvatskoj stječe dobit, ali ne plaća porez na dobit na te od tih usluga koje obavlja u Hrvatskoj. Znači, takvi aranžmani ne uzimaju dakle, u obzir globalni doseg digitalnih aktivnosti gdje fizička prisutnost nije nužna da bi se stvarala dobit i pružala digitalne usluge. Zbog pravednijeg oporezivanja 2018. godine je Europska komisija pripremila jedan prijedlog direktive Vijeća o zajedničkom sustavu oporezivanja digitalnih usluga koji je, nažalost, negdje u ožujku 2019. odbijen zbog onih zemalja, odbili su one zemlje koje imaju niski porez. No, pojedine zemlje su implementirale taj porez u svojim sustavima, kao što su Francuska, Italija, Mađarska, Poljska i Velika Britanija, a još šest zemalja najavljuje uvođenje tog poreza. Moram napomenuti da je Radnička fronta prijedlog ovog poreza sastavila u suradnji sa svojim partnerima slovenskom levicu, koja također u Sloveniji želi uvesti ove porez. Republika Hrvatska se uglavnom dakle o prijedlogu direktive pozitivno odredila, ali nije do sada donesen nikakav prijedlog zakona, stoga je znači Radnička fronta pripremila ovaj prijedlog zakona na digitalne usluge koji se odnosi na tri vrste usluga. Znači, jedno su digitalne usluge oglašavanja, drugo su dakle digitalne usluge posredovanja, bilo da je riječ o davanju korisnicima sučelja kako bi komunicirali međusobno se i povezivali, ili razmjenjivanju roba i usluga. I treće, znači riječ je o digitalnim uslugama prodaje podataka o korisnicima. Plastično recimo, znači prvi bi bio svima poznat Facebook, znači prodaja oglasnog prostora, drugi posredovanje, bilo da je riječ znači, o povezivanju korisnika bi recimo bio Zoom ili prodaj usluga, to bi vam recimo bio Amazon i prodaja podataka, znamo da je Facebook tome predvodiči.